najposjećeniji internet medij Tuzlanskog kantona. Tuzlanski.ba. Evo danas 168 poslovnica, zaokružili smo recimo i taj broj, dvije ukupne poslovnice danas otvaramo, Techno Shop i Hipermarket Bingo. Techno Shop je nešto novo u Bingovoj ponudi, nismo to do sada imali kao samostalnu poslovnicu. Mnoštvo, to je kao izložbeno prodajni prostor gdje će kupci moći naći mnoštvo svjetskih poznatih brendova. Što se tiče hipermarketa, naša standardna ponuda, uglavnom domaći proizvodi, na što su Tuzlaci navikli. Mi smo veoma zadovoljni današnjom posjetom, evo kao što ste vidjeli, velika je gužva na polju. Ništa ovo ne bi bilo bez naših partnera. Vidjeli ste možda na polju kako oni to pripreme, degustacije, promocije, poklon pakete, inače tome se naši kupci posebno raduju. Što se tiče popusta u marketu, i tu smo pripremili danas posebna iznenađenja, narednih 7 dana u ovom objektu bit će sjajni popusti za sve naše kupce Techno Shopa, ali i hipermarketa. Nedavno smo pozvali sve uposlenike bivšeg Tuša, njih 12 se odazvalo našem pozivu, tako da oni već od danas rade na svojim starim radnim mjestima. Dopunili smo nešto iz naše baze podataka koje smo imali kada su u pitanju prijave za posao, tako da smo kompletirali jedan hipermarket sa 40 uposlenika i 8 u Techno Shopu. Dobro. Ne hoćete?